Hvala vam što ste me pozvali. Hvala vam što ste došli na ovaj razgovor. Nadam se da vam neće biti žao što ste došli. Posebno hvala mom prijatelji Anti Grliću Radmanu. Neke od mojih knjiga ne bi izašle bez njegove pomoći. I on je želio da dođem upravo uoči Antunova, kada on uvijek dolazi u Bugojnu. I ja sam njegovu želju ispunio i drago mi je da sam se s vama ponovo našao. Kolega Ante je napravio jedan veliki gest. Rekao je da svima vama, neki su dobili koji nisu, dobit će knjigu, da poklanja u svoje i u moje ime moje memoare, da ih čitate, da date svojim prijateljima, da ostavite u svojoj kući za buduće generacije, jer moramo sačuvati istinu ono što se je događalo. Ja ću poslije potpisati svakom ko želi sa imenom i prezimenom i s posvetom te memoare koje vam poklanja prijatelj Ante Grlić. Sa mnom je ovdje još jedna moja knjiga, zadnja knjiga, Peta haška kolona i njezine žrtve. Vidit ćete u motu memoara da sam ja javno na Kaptolu pred više od 1000 ljudi, kada je bila promocija, napisao, izjavio da su ovi memoari moja zadnja knjiga. Pa ću vam pročitati taj motu. Ispovjedam se pisanjem. Mislim da je takva ispovjed najpoštenija. Jer nikoga ne maltretira, nikoga ne prisiljava da me sluša. Svatko može odlučiti da li hoće ili neće čitati moju ispovijed. Može mi vjerovati ili ne vjerovati. Zahvalan sam svima koji će pročitati ovu moju ispovijed, čak i onima koji će me kritizirati i napasti, osuditi, koji mi neće vjerovati. Još me samo pisanje održava na životu. Ovu svoju zadnju ispovijed napisah i spasih dušu. Znači, ja sam rekao... I to je bilo 3. prosinca prošle godine. 16 dana nakon oslobađajuće presude Gotovini i Markaču. I kad sam vidio, ja sam mislio da je oslobađajuća presuda Gotovini i Markaču, koja je i oslobađajuća presuda Domovinskom ratu u Hrvatskoj, Tuđmanu, pa i meni kao potpredsjedniku ratne vlade, cijeloj toj ratnoj vladi, da je to kraj naše borbe za istinu. Da nakon toga više nemam dužnost pisati istinu o Domovinskom ratu, istinu o tome šta se je događalo u Bosni i Hercegovini. Znači, nakon 3 dana sam vidio da ću morat nastaviti pisat. Da ću morat nastaviti s onim obećanjem koji sam dao majci svoga studenta u Vukovaru, koji je otišao jedne nedelje iz Zagreba i nikad se više nije vratio, koji mi je pisao pisma, užasna pisma, šta se tamo događa. I ja sam tu majku sreo kad se onaj spomenik na groblju otvorao, ja sam ga otvorao u ime Sabora. I tada sam rekao, kad ona je došla k meni i rekla mi je, profesore, vidim ja da vas peče savjest. Da vi osjećate neku krivnju jer ste utjecali na mog sina koji je otišao braniti svoju domovinu. I on je često kod kuće govorio kako ja na njega utičem i kako sam ja probudio u njemu domoljublje. I sad je on stradao. I majka mi kaže, nemojte se osjećati krivim. Ja vas ne okrivljujem. Ali ću vas teško okriviti. Ako vi se ne budete borili za istinu. Ako ne pokušate svim svojim snagama spriječiti ono što se događa, a vidite da se to već događa, da se
oni veliki ideali za koje je dao život moj sin i njegovi koleg i mnogi drugi, da se pretvori u nešto sramotno, zločinačko i nečas. Da se pretvori u zločinački pothvat. Da se pretvori u agresiju. Da ti mladi ljudi i svi koji su žrtvovali svoje živote na kraju, poslije smrti, budu umjesto heroja, da budu heroji, da budu proglašeni učesnici zločinačkog pothvata. I tad sam ja održao onaj čuveni govor, nakon čega sam krenuo drugim putem, potpuno, kojim sam rekao dosta gospodo iz Haga. Čak sam otišao i u mirovinu prije vremena da bi mogao pisati, da bi se mogao boriti. I u toj svojoj borbi sam vidio da nisu krivi za naše zlo i nepravdu koju doživljavamo. Samo britanska politika, samo velikosrpska politika, samo velikomuslimanska politika, samo ruska politika ili neke druge, samo turska, neke druge politike. Nego da je uzrok zla kroz koji prolazimo i još uvijek prolazimo, su ljudi unutar Hrvatske. Da cijelo vrijeme u Hrvatskoj djeluju moćne političke, medijske, intelektualne i druge snage, koje sam ja nazvao peta kolona, koje su upravo pomogle da dođe do ovih sramotnih presuda i ovih novih protiv gdje je Hrvatska proglašena agresorom, a vi koji ste ovdje branili gole živote, učesnicima zločinačkog pothvata. A velikosrpska politika koja je organizirala i provela rat i protiv Hrvatske i Bosne i Hercegovine, ona je oslobođena krivnje. I sada, to je razlog. Dao sam da će se to dogoditi. Zašto sam odmah počeo pisati? Nedavno sam bio 2:9 kod Romana Bolkovića, vi to nažalost ne možete gledati. I to je bila emisija, išlo je ponedjeljak navečer, utorak je replicirana. Možda najčešća emisija koja je uopće na televiziji održana. A teza je bila, je li postoji Haška kolona, peta Haška kolona ili ne postoji? Jesu li, je li Stipe Mesić vođa pete Haške kolone, što ja tvrdim, ovdje dokazujem? Je li ključni učesnik pete Haške kolone, gospođa Vesna Pusić, što ja ovdje dokazujem? Je li dio pete Haške kolone Milorad Pupovac i njegova ekipa? Jesu li dio pete Haške kolone istaknuti intelektualci? Pročitajte pa ćete vidjeti. Predrag Matvejević, Žarko Puhovski, Jelena Lovrić. Tko sve čini tu petu Hašku kolonu i kako ona djeluje? I već 3 dana nakon oslobađajuće presude Gotovini Markaču, nakon što su se smirile strasti i veselje, u Hrvatskoj se nastavilo sa starom politikom. 3 dana već nakon te oslobađajuće presude u medijima idu nove optužbe protiv Hrvatske, protiv Tuđmana. Piše se da je Tuđman živ, njem bi bilo suđeno. Priprema se nove optužnice koje smo neki dan. Skupa pozdravim moji Bubojanci koji smo zajedno tu izrasli na ovoj zemlji i ovo mi je prilika da susretim se s vama i da moj prijatelj Zdravko održi ono obećanje koje je dao, da on prikaže ono što je
on napisao i što je u biti prenio to u knjigu. Danas je takva situacija da su ove njegove knjige upravo došle, kako kažu kod nas, kao melem na ranu. Zašto? Vi osjetite da se danas ovaj rat koji je nažalost bio pokušava na neki način prebaciti na Hrvatsku, odnosno hrvatski narod. Da se izvrće ta povijest, činjenice, dakle od laži prave se istine i slično. To najbolje svjedoči ova Haška presuda koja je bila ne znam nekoliko, gdje se oslobađaju hrvatski narod jer se optužuje. Gdje je ta Bosna koju su Hrvati podijelili? Gdje? Nema je, ne? Ali badama to treba odgovarati. A oni koji su je već dobili i podijelili, da odgovaraju. Zato knjige gospodina Tomca u zadnje vrijeme su vrlo dragocijene, ne samo ove dvije, posebno ove dvije knjige, ali i ovdje već nekih desetak knjiga napisao. Samo moram reći kakav je odjek u Hrvatskoj, posebno u Zagrebu. Svaka promocija njegove knjige bile su prepukne dvorane na Kaptolu gore, da je se moralo preko monitora prenositi u druge dvorane jer nije moglo sve stati. Naravno, knjiga Memoari. To je vrlo dragocjeno da se istina ipak na neki način registrira, jer kakvi smo mi nekako, možda čak i da dođe do toga da se ta povijest preokrene i da zaista mi od žrtve postanemo krivci. Dakle, tu moramo svi biti uporni, ne zaboraviti, jer čovjek, kako ono kaže, ko zaboravlja, taj ponavlja. Ili? Dakle, u tome je čar ovih knjiga od Zdravka, kažem, i meni je drago da je on danas došao ovdje. Ja sam već to bio na neki način inicirao preko Dubravke, da li postoji interes da se on pojavi ovdje među vama i da on iznese svoje mišljenje. Zdravko Tomac je jedan kompletna politička i povijesna osoba, možda jedan od jačih na ovim prostorima bivše Jugoslavije. Jer nije da samo njega trebaju, on je bio u gosti kod Dodika, pa ga je citirao ovaj mufti, kako se zove ovaj Cević, koji je šef s nama ili u Sarajevu. Dakle, on je, dakle, moglo bi se reći, drugi se slažu sa njegovim stajalištem.